Dobar dan, poštovani gledatelji. Pratite ZIP. U ponedjeljak počinje nastava, no neće svi u školske klupe. S obzirom na ponovni rast broja novozaraženih koronavirusom, idući će tjedan u školske klupe samo osnovnoškolci od 1. do 4. razreda, te srednjoškolci završnih razreda. Za sve ostale nastava će biti organizirana online. To se za sada odnosi samo na idući tjedan i na grad Zagreb. Sada idemo na ostale vijesti. U Centru za socijalnu skrb Ivanić Grada 26-godišnji muškarac, otac djece koja su u četvrtak ujutro izdvojena iz obitelji, uništio inventar i napao zaštitarku Centra za socijalnu skrb, nakon čega je pritvoren. Detalji o nemilom događaju u nastavku. Nakon izrečene mjere izdvajanja dvoje djece iz jedne obitelji zbog procjene ugroženosti života i zdravlja te djece, otac mališana je ušao u centar s namjerom nasrtaja na stručne radnike, u čemu ga je spriječila zaštitarka centra koja je zadobila tjelesne ozljede. Doslovno se hrvala s njim jer je on krenuo prema prostoriji gdje je vidio djelatnicu jednu da se sakrila. Ravnateljica tvrdi da su svi u šoku, potreseni, ali svjesni da je ovo danas posljedica poruka koje su ovih dana poslane u javnost, u kojima se socijalne radnice karakterizira kao otimače djece i ubojice. Pribojava se da je ovo tek početak. Ja naravno da se bojim. Ja se bojim i sve moje kolege se boje. Mi smo ovih dana u kontaktu i komuniciramo i mogu vam reći da je u ovom našem cijelom sustavu, pogotovo među djelatnicima centra, vlada zapravo takvo beznađe zato što ne vidimo apsolutno nikakvu zaštitu. Napadi na socijalne radnike nisu rijetkost. Prema istraživanjima sindikata, njih čak 78% bilo je izloženo agresiji, fizičkom nasilju ili ozbiljnim prijetnjama. U Centru za skrb u Ivanić Gradu jedan službenik brine za oko 300 slučajeva. Iz centra ali sindikata požalili su se da ministarstvo već godinama nema sluha za njih, a primaju žurno neadekvatne osobe koje vrše medijski linč nad njima. Mjesta u udomiteljstvu nema. Domovi se transformiraju bez da se osigura adekvatan alternativan smještaj djece. Nadamo se na kraju kako se ovakve scene, kao jezivi događaj iz Nove Gradiške, više neće ponavljati. Jer ipak bi svima na prvome mjestu trebala biti dobrobit najmlađih. Jedna od 45 osoba zaraženih koronavirusom će umrijeti, a stanje je sve teže. Upozorili su premijer i ministar zdravstva na sjednici vlade. Osniva se radna skupina za izradu tehničkog rješenja za COVID putovnice. Više o svemu u prilogu. 3217 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Preminulo je 36 osoba. Što znači da su se brojevi povećali, to je više otprilike za 800-tinjak slučajeva nego što je bilo prije 8 dana, što je vjerojatno i posljedica niza druženja i aktivnosti tijekom uskršnjih blagdana. Premijer je stoga apelirao na osobnu odgovornost građana. Dakle, jedna od 45 osoba koje su zaražene prema podacima koje sada imamo će gotovo sigurno preminuti u sljedećih nekoliko tjedana. Zbog toga apeliram na sve da naprave one minimume. Malo je možda i neobično o tome govoriti nakon ovoliko dugo mjeseci pandemije, ali fizički kontakt, kaplični prijenos i aerosol je način kako se zaraza širi. Premijer je ponovio upute da se nose maske, drži fizička distanca i provjetravaju prostorije. Nema te mjere koju stožer može donijeti koja je snažnija od osobne odgovornosti. Ministri zdravstva članica Europske unije nisu uspjeli dogovoriti zajedničke smjernice za upotrebu cjepiva AstraZeneca. Nakon što su europski i britanski regulatori pronašli potencijalnu vezu između cijepljenja AstraZenecom i rijetkih slučajeva krvnih ugrušaka u mozgu, španjolsko ministarstvo zdravlja jučer je odlučilo AstraZenecom cijepiti samo osobe starije od 60 godina. Hrvatski premijer pak poručuje: koristi od cijepljenja veće nego rizici koji su povezani sa nuspojavama. Dakle, i nakon što smo se prije dva tjedna cijepili predsjednik Hrvatskog sabora, ministar zdravstva i ja sa AstraZenecom, ne vidim da imamo nekih poteškoća, što znači da je i ovo cijepivo pouzdano i da se i sa njim treba nastaviti cijepiti. Osigurano je još 747.000 doza Pfizerova cjepiva, koje će stići tijekom travnja, svibnja i lipnja. To znači do kraja lipnja ukupno 2,5 milijuna doza cjepiva.
Još uvijek traje cijepljenje osoba starije životne dobi i osoba sa kroničnim bolestima. Istovremeno, spremne su dodatne upute za cijepljenje osoba mlađe životne dobi, a kojima će se omogućiti cijepljenje većeg broja ljudi u kratkom vremenskom roku. S tim u vezi, Hrvatski zavod za javno zdravstvo je prikupio prijedloge prioriteta cijepljenja tijela državnih uprava. Ukupno je utvrđeno približno 800.000 osoba koje pripadaju različitim ciljnim skupinama građana u cilju obuhvata velikog broja ljudi u kratkom vremenskom roku. S obzirom na pogoršanje situacije, aktiviraju se sekundarni centri za oboljele. Ravnateljstvo civilne zaštite mobiliziralo je 3 pravne osobe koje provode usluge pripreme i održavanja sportske dvorane Arena Zagreb kako bi ista bila spremna za provođenje daljnjih radnji u slučaju ponovnog stavljanja u funkciju kao izvanbolničkog smještaja. Hrvatski zavod za javno zdravstvo objavio je upute za postupanje s osobama koje prelaze granice, kao i upute za izbore. Vlada je odlučila osnovati radnu skupinu za izradu takozvanih COVID putovnica. Vezano za prijedlog uredbe Europskog parlamenta i vijeća za izdavanje, provjeru i prihvaćanje interoperabilnih potvrda o cijepljenju, testiranju i preboljenju radi olakšanog slobodnog kretanja tijekom pandemije bolesti COVID-19. Danas ponovno više od 3000 novozaraženih koronavirusom. Slab odaziv na cijepljenje protiv korone. I to najviše zbog činjenice da se na Belesajmu, gdje je u tijeku masovno cijepljenje, cijepiti može isključivo AstraZenecom. A to je cjepivo navodno opasno jer uzrokuje ugruške. Iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, koji se poziva na Europsku agenciju za lijekove, kažu kako se radi o vrlo rijetkim slučajevima te da se cijepljenje AstraZenecom nastavlja i dalje. No unatoč svemu, čini se da nam itekako prijete ove strože mjere. Razgovarali smo s epidemiologinjom Zvjezdanom Lovrić-Makarić. Danas smo ponovno prešli 3000 novozaraženih u jednom danu i vidimo taj konstantni rast novih slučajeva. Baš kad smo opet imali nešto manje brojke, sad su opet velike. Evo, što se događa? Dakle, da, u posljednjih nekoliko tjedana obilježimo taj trend porasta broja oboljelih. Pa zasigurno tome pridonosi činjenica da smo dio mjere ipak značajno popustili, ali zasigurno tome je i činjenica da trenutno u Hrvatskoj koji bilježimo značajan udio tog takozvanog britanskog soja, koji je ipak puno zarazniji odnosno na ovaj divlji soj koji je prethodno cirkulirao. A jednim dijelom se to može pripisati i činjenici da su ljudi pomalo i umorni od pridržavanja mjera i povećali su općenito mobilnost i kontakte. Tako da su sve to razlozi koji pridonose porastu broja oboljelih. Da spomenemo taj britanski soj, dakle on se brže širi, a je li opasniji što se tiče zdravstvenog stanja, ako se neko zarazi naspram ovog, kako kažete, divljeg soja, znači je li opasan ili manje opasan, ali rekli ste brže se širi. Dakle da, njega u principu karakterizira puno veća zaraznost u odnosu na ovaj divlji soj. Što se tiče same kliničke slike, za sada nisu zabilježeni nekakve značajnije razlike, no činjenica je da što imate veći udio populacije koji se zarazi, da će vam biti i veći broj osoba hospitalizirana, samim time i loši ishodi. Što je sa cijepljenjem? Evo, vidjeli smo jučer, krenulo je ponovno to masovno cijepljenje na Velesajmu što se Zagreba tiče, no odaziv građana i nije nešto reprezentativan. Vidimo, ljudi se i boje cijepiti AstraZenecom, ljudi gledaju televiziju, čitaju novine, svako toliko izađe neki tekst o negativnim nekim aspektima cijepljenja AstraZenecom. Evo, što se događa i kako ljude potaknuti da se cijepe u većem broju? Pa u stvari mi imamo od početka bilježimo puno veći interes od dostupnih cjepiva. Naravno da mi prema prioritetima ovoga definiramo koje skupine, na koji način će se cijepiti, i isto tako je činjenica da u posljednje vrijeme bilježimo da se preferira određeno cjepivo izbjegavajući se cijepiti sa AstraZenecom. Mislim da je jako važno i jučerašnja odluka
EMA, dakle Europske agencije za lijekove, koja je na temelju analize poprilično opsežnih podataka o broju cijepljenih osoba i nuspojava donijela odluku kako su ipak koristi značajno veće od potencijalnog rizika. Mislim da je jako važno ljudima osvijestiti činjenicu da svaka, bilo kakva zdravstvena intervencija nosi određene rizike i na taj način se treba razmišljati, i čak i činjenica da se ne cijepite nosi određene rizike, posebice u trenucima kada mi zaista bilježimo povećan broj oboljelih. Na koliko slučajeva, to je isto bilo o tome riječ, dakle može se dogoditi te tromboze, dakle na koliko cijepljenih ljudi se može dogoditi, je li to određena skupina ljudi, dakle umirovljenici ili neki sa nekim prethodnim bolestima ili žene, nešto se pisalo o ženama, mlađe žene, starije žene, dakle koji su najugroženiji što se tiče AstraZeneca? Pa konkretno EMA je jučer objavila svoje priopćenje na temelju, znači oni su analizirali podatke od 25 milijuna osoba koje su se cijepile u Europskoj uniji i Velikoj Britaniji. Znate da je u Velikoj Britaniji AstraZeneca cijepivo je bilo puno prije dostupno nego u samoj Europi. Dakle, na tih 25 milijuna oni su zabilježili oko nešto više od 80 slučajeva nuspojave koji se povezuje sa pojavom krvnih ugrušaka sa trombocitopenijom. Tako da se evidentno radi o iznimno rijetkoj nuspojavi, no jako je važno da i pacijenti, ali prvenstveno i zdravstveni djelatnici budu osviješteni o potencijalnoj mogućnosti da se tako nešto dogodi, kako bi pravovremeno reagirali i pravovremeno ponudili terapiju. Kad nam stižu druga cijepiva, da ljudi mogu ipak birati, ako neko baš ne želi AstraZeneca, da može izabrati neko drugo cijepivo, dakle puno se o tim dozama pričalo, milijunima doza, no evo ispada da je sad najviše AstraZeneca i da se, na što se recimo velesema tiče, jedno njome može cijepiti. Pa mi imamo u stvari svaki tjedan dobivamo određene količine cijepiva koje se razlikuju od tjedna do tjedna, ovisno o distribuciji unutar Europe, tako da u najavama imamo i Pfizer i Modernu kao i AstraZeneca. Tako da će sva cijepiva biti koja su registrirana u Europi biti dostupna na našem tržištu kroz određeno vrijeme. Tako da kroz sljedećih nekoliko tjedana očekujemo i ovo novo cijepivo Johnson & Johnson koje je relativno nedavno registrirano unutar Europe. Riječki imunolog Jonjić rekao je da se još godinama nećemo korone riješiti. Evo, kakav je vaš stav i stav zavoda po tom pitanju, jer evo, vidimo, prošlo je već više od godinu dana od pojave prvih slučajeva u Hrvatskoj i nije se ništa popravilo, zapravo stanje još gore. Da, pa gledajte, jako je nezahvalno govoriti o predviđanjima, ali činjenica je da sam postup, odnosno što se tiče broja oboljelih i cijela ta epidemija, pandemija, značajno ovisi o nama samima. Dakle, o odluci da li ćemo se pridržavati mjera, nećemo se pridržavati mjera i da li ćemo se cijepiti ili ne cijepiti. Tako da je puno tih parametara koje treba uzeti u obzir, ali činjenica je da ćemo kroz sljedećih nekoliko mjeseci ipak imati suživot sa koronom. Za kraj, očekuje li nas novo zatvaranje, to se svi toga pribojavaju, dakle novi lockdown, novo zatvaranje, nove strože mjere, što se govori i na čemu vi ovdje u biti koji ste prvi koji odlučujete, ajmo reći, tim stvarima, jeste li na tom tragu? Ovako, što se tiče samo donošenja ovih mjera koji se odnose na Republiku Hrvatsku, dakle to je prvenstveno odluke na strani nacionalnog stožera. Epidemiološka struka kao takva primarno daje prijedloge, no međutim mi nemamo uvida u gospodarsku situaciju i puno tih parametra koji se pri donošenju mjera trebaju uzeti u obzir. A gledajte, činjenica je da nama broj oboljelih raste i da imamo određene kapacitete što se tiče bolničkog sustava koji to mogu izdržati, tako da u dogledno vrijeme svakako će se trebati razmišljati o pooštravanju mjera. Ono što je svakako dobro, što ste i sami uočili kada se ciljano zatvore pojedini objekti, da zasigurno utječu na smanjenu mobilnost ljudi, a činjenica je da kada imamo manje kontakata sa drugim osobama, virus se ne može širiti. Znači, ako se ovakve brojke nastave, možemo očekivati nove strože mjere? Pa zasigurno. Svakako bi bilo, što se tiče epidemiologa, bilo dobro razmišljati o novim mjerama. Hvala vam. Hvala vama. Odlagalište otpada Jakuševac oduvijek je bitna tema u predizbornim kampanjama. I dok bi pojedini kandidati sanirali, kandidat Domovinskog pokreta Miroslav Škoro iznio je kako bi on u 4 godine svog mandata problem riješio tako što bi Jakuševac zatvorio. Ovo je rezultat činjenice
da se neko bavi otpadom. Jer otpad nije smeće, to je jedna stara floskula koju mi nismo nikada do kraja primijenili. Otpad je u stvari sirovina. Ovo je kompost. To je nešto što odete kupiti u tržne centre i platite za 2-3 litre, koliko, 20, 10 kuna, 30 kuna, nije bitno. A bitno je istaknuo Škoro reći da se na Jakuševcu godišnje deponira oko 110 tisuća tona otpada. Od toga je 60 tisuća tona otpada, takozvanog kućnog otpada. I to je to što daje neugodan miris u zraku, jer na razgradnjom tog otpada oslobađaju se i plinovi i mirisi koji nisu ugodni. Zato nema jednostavno potrebe. Potrebno bi bilo vidjeti da je proizvodnja komposta potencijal, jer Zagreb od toga može prihodovati 35 milijuna kuna godišnje, naglasio je predsjednik Domovinskog pokreta. Dakle, mi želimo napraviti situaciju u kojoj ćemo zatvoriti jednostavno Jakuševac. Mi želimo s građanima napraviti pakt temeljem činjenice da želimo da nam oni budu partneri u zbrinjavanju ovoga. Ovo je sirovina. Trebamo učiniti sve što možemo da građanima ovog dijela grada Zagreba omogućimo da više nemaju takav neugodan miris u zraku i da ne žive pored smetlišta. Dobrović je kazao kako se Jakuševac može zatvoriti, ali ne na način da se problem seli u neko drugo dvorište. Nego da se promijeni paradigma upravljanja i da se sve maksimalno konvertira u korisne proizvode. Samo jedan mali dio, pelene i slični predmeti traže određenu obradu i zbrinjavanje. Sve drugo se može prilično dobro vratiti nazad u sustav. Prema Dobroviću, u metropoli su potrebna minimalno 3 reciklažna centra koja bi se sastojala od sortirnica, kompostišta i centara za ponovnu uporabu. Tvrdi i kako je taj sustav nekoliko puta jeftiniji od trenutnog. Davor Nađi i Davor Hujić u pohodu su na 2 najvažnije gradske funkcije. Onu gradonačelnika te onu njegova zamjenika. A u tom pohodu obećavaju stvari koje su građani i do sada čuli, no nisu nikad dočekali. Globalno gledano, kad je u pitanju korupcija, Hrvatska je među najlošijim zemljama. Hrvatska je jedna od najkorumpiranijih zemalja na svijetu. Na indeksu međunarodne indeksu korupcije smo na 60 i nekojem mjestu. Ispred nas su zemlje poput Jordana, Saudijske Arabije, Kube i tako dalje. A na pitanje zašto se nalazimo u društvu najkorumpiranijih zemalja, ističe Hujić, odgovor je jednostavan. Pa jednostavan razlog je zato jer jest korumpirana, jel? Zbog toga jer političke elite doživljavaju centralni i lokalne proračune kao kasice prasice, kao neku vrstu samoposluživanja koja koristi za njihove osobne potrebe, umjesto da se tim novcem služe za zadovoljenje potreba građana, jel? No, dođe li na čelo grada, predsjednik stranke Fokus, ujedno i njezin kandidat za gradonačelnika grada Zagreba, obećava drastičnu promjenu po pitanju transparentnosti. Dok sam bio zamjenik gradonačelnika Svete Nedelje, uveli smo najvišu razinu transparentnosti u Svete Nedelje, gdje bih još jednom podcrtao da je Sveta Nedelja do danas ostala jedini grad u Republici Hrvatskoj koji objavljuje sve ugovore, sve narudžbenice i sve fakture, ne samo u gradskoj upravi, nego i u svim gradskim poduzećima i ustanovama. Dakle, niti jedan drugi grad u Hrvatskoj to do danas nije učinio. Upravo zato građani grada Zagreba mogu vjerovati kada im kažemo da ćemo isto to napraviti u Zagrebu. A evo što točno planira napraviti. U Zagrebu ćemo objavljivati i skenirane ugovore, dakle da odmah po potpisu ugovora ljudi mogu doslovno u 2 klika vidjeti što se potpisalo u kojem ugovoru, u kojoj narudžbenici. No, transparentnost nije samo financijska transparentnost. Transparentnost je otvorenost podataka u svakom dijelu poslovanja grada i gradskih poduzeća, pa tako nudimo i neke druge oblike transparentnosti poput transparentnosti prostornih planova, gdje će svaka izmjena prostornog plana biti u digitalnom online obliku dostupna svim građanima. Hoće li Nađi dobiti priliku realizirati sva svoja dosadašnja obećanja, odlučit će građani u svibnju. Zvonimir Lovrić, kandidat je Domovinskog pokreta za gradonačelnika Velike Gorice. On i njegov potencijalni zamjenik Krunoslav Hrvačić planiraju Veliku Goricu donijeti dugo očekivanu promjenu. No ističu da je to moguće jedino ukoliko stanovnici Velike Gorice iziđu na izbore.
Liječnik s 40 godina radnog iskustva operacijski stol planira zamijeniti gradonačelničkim uredom. Zvonimir Lovrić u pohodu je na čelno mjesto grada Velike Gorice. Sve više mladih ljudi, ali ne samo mladih, nema povjerenja u politiku. Drži politiku prljavom i pokvarenom. U stvarnosti, za istinu, pokvareni su i prljavi ljudi koji su u politici, neki. 40 godina sam radio u medicini i znam zasigurno da ukoliko nema povjerenja između liječnika i pacijenata, mogućnosti liječenja su izrazito umanjene i jako upitne. Kao njegovog zamjenika, Domovinski pokret šalje veterinara Krunoslava Hrvačića, dobro poznatog među Goričanima. Domovinski pokret je taj koji će podignuti grad Veliku Goricu, Goricu koja ima veliku perspektivu. Perspektivu u ne samo u političkom ekonomskom smislu nego i u poljoprivredi. Velika Gorica je uvijek bio i hranitelj Zagreba. Imamo izuzetno razvijenu poljoprivredu koju treba popraviti, izgraditi i usavršiti do nekih normalnih granica da može hraniti grad Zagreb i Veliku Goricu. Kandidati podršku uživaju od cijele stranke, no u njih najveće nade polaže Ante Prkačin. Ja sam duboko uvjeren da su ova dva čestita čovjeka ozbiljni kandidati za ono što žele biti. Oni su se potvrdili i u ratu i u miru, i u školi, i u životu, i obitelji, i tako dalje. I pripadaju takvom pokretu. Nama je oličenje ipak prvi čovjek našeg pokreta, čovjek koji se potvrdio kao umjetnik, čovjek koji se potvrdio kao znanstvenik, čovjek koji se potvrdio kao gospodarstvenik. Hrvatskoj je potrebna promjena, a tu promjenu treba započeti od manjih razina, smatra saborski zastupnik Bartulica. Smatram da situacija općenito u Hrvatskoj nije dobra. Oni najbolje znaju prilike ovdje lokalne. Često ističem da Hrvatska jest slobodna država, ali naše institucije kao takve su i dalje zarobljene od strane vladajućih elita koji teško to prepuštaju. I zato trebamo uporno se boriti za promjene. Uporno se boriti za promjene u svakom dijelu Hrvatske. Plan je to Domovinskog pokreta na nadolazećim lokalnim izborima. Obilježen je Svjetski dan Roma, kako u svijetu, tako i u Hrvatskoj. Predstavnici romske zajednice okupljeni u Nacionalnoj i sveučilišnoj knjižnici poručili su da je puno toga učinjeno za integraciju Roma u hrvatsko društvo, ali da treba još puno toga i napraviti. Mi Romi iz Hrvatske smo upravo zbog našeg partnerstva sa svim važnim i nacionalnim institucijama, međusobnog razumijevanja, ali i napora da gradimo uključivo društvenu, postali prepoznatljivi u Europi i u svijetu. Naše međunarodne inicijative prihvatili su brojne europske i međunarodne organizacije poput UNESCO-a, Vijeća Europe i Europskog parlamenta. Mi Romi iz Hrvatske smo uz podršku naših institucija i našim zalaganjem uspjeli prevladati gotovo sve probleme koje međunarodni romski pokret ima. Posebno sam počašćen što ste mi uručili ovu nagradu. Ona je ne samo jedna potvrda rada mene kao predsjednika vlade, već rekao bih svih članica i članova vlade u ova dva mandata, koliko imamo povjerenje naših sugrađana, da vodimo uključivu politiku i da i dalje zajednički radimo na osnaživanju položaja Roma u Hrvatsku, te da i to bude doprinos i zalog nastavku zajedničke izgradnje bolje Hrvatske. Kada kažem bolje Hrvatske, mislim prije svega na društvo u kojem se svi njeni građani dobro osjećaju. Neovisno o svom podrijetlu, identitetu, uvjerenjima, vjeroispovijesti, boji kože, spola ili bilo koje druge osobine. Zbog radova na sanaciji Mosta Mladosti, tramvajski promet Novim Zagrebom bit će obustavljen u subotu i nedjelju. Kao substitucija uvodi se izvanredna autobusna linija 607, koja će prometovati na dionici Savski most, Avenija Dubrovnik, Držićeva ulica grada Vukovara. Za vrijeme izvođenja radova tramvajske linije 6, 7 i 14 prometovati će izmijenjenim trasama.
Prelazimo na vrijeme. U nastavku dana sunčano, povremeno s umjerenom na oblakom. No postoji mala vjerovatnost za pokoju kap kiše. Vjetar slaba, temperatura oko 12 celzijevih stupnjeva. Naravno, na večer i u noći niža. Bioprognoza će i dalje biti povoljna. Pogledajmo sada i kakav će nam biti petak. Dragi gledatelji, lijep pozdrav. Kako smo i najavljivali, jučer ujutro je mraza bilo u gotovo cijelom kontinentalnom dijelu Hrvatske, ali i ponegdje uz obalu sjevernog Jadrana. U nekim mjestima izmjerena je najniža temperatura zraka u travnju otkad postoje mjerenja. Gradovi rekorderi su Gospić, Ogulin, Bednja i Rijeka. Te temperature izmjerene su na 2 metra visine, dok je uz tlo bilo još hladnije. Budući da su mnoge biljke već procvjetale, ovakav mraz je poguban za njih i poljoprivrednici će, nažalost, imati velike štete. Osim temperatura zraka i visina snijega bila je u nekim mjestima viša nego ikada do sada u travnju. To su gradovi južnih dijelova zemlje, Imotski, Knin, Sinj i Šibenik. Nakon ovih negativnih rekorda vratimo se današnjoj prognozi. Na naše krajeve sve više utječe anticiklonalni greben sa sjeverozapada. Za anticiklonu su karakteristične vedrije noći, pa će hlađenje tla biti pojačano. Uz to i danas će nam pristizati hladna zračna masa sa sjevera, tako da će i dalje biti mraza, iako vjerojatno neće biti tako jak kao jučer. Sutra će prevladavati pretežno sunčano. Jutro će još uvijek biti hladno, ali manje nego prethodnih dana. Tako da će i mraz, ako ga bude, biti slab. Jutarnje temperature kretat će se od -5 u Gorju do 5 na Jadranu. Danju će temperature rasti do 15 na kopnu, na moru koji stupanj hladnije. Puhat će slab do umjeren jugo i jugozapadnjak. Biometeorološke prilike bit će razmjerno povoljne u cijeloj zemlji. Nakon hladnog jutra, sunčan i stabilan ostatak dana pridonjet će dobrom raspoloženju. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sata, odmah nakon njih i Željka Pervana i njegov dnevnik. Naravno, ne propustite pogledati ni emisiju Zoom Zagreb. Ostanite i dalje uz program Z1 televizije. Budite odgovorni i čuvajte zdravlje. Pogotovo sada kada imamo ponovno velik broj novozaraženih koronavirusom. Ugodan ostatak dana. Doviđenja.